takve izjave za medije. Da se nakon paljenja svijeta... Naime, gospodin Komšić nije izabran glasovima hrvatskoga naroda, te on samim time ne može zastupati hrvatski narod, budući da on, kao i svaki drugi političar, zastupa interese one skupine koja ga izabrao. Budući da ga nisu izabrao Hrvati, teško očekiva da će gospodin Komšić zastupati interese Hrvata u predsjedništvu. Nosite nikakve rekvizite u cilju izazivanja nereda ili ozljeđivanja drugih osoba. Da u slučaju provokacije... Ne može biti više nacionalna državna zajednica stabilna ako u njoj svi narodi nemaju jednaka prava i mogućnosti, a nažalost ovo se kod nas ne događa. Ne ulazim u to je li gospodin Komšić izabran na zakon način ili nije. To su pravna pitanja, ali to u najmanju ruku nije logično i nije, možda i zakonito, ali nije moralno. Kako će ovo predstavljati vitalni hrvatski interes ako ga nisu izabrali koji su ga trebali?